Predlažem da se od ovih 21 člana koje smo malo izabrali skupštine za predsjednika izabere gospodin Mario Filđinić, a za potpredsjednika Ljubo Čuljak. Stavljam na raspravu, da stavimo neki drugi prijedlog. U smislu, zamolit ću vas da nakon ovog radnog dijela pristupimo potpisivanju i povelje kluba koju smo pripremili, koja će ostati u trajno sjećanje našem klubu i ovog akta koji ćemo dostaviti višem sudu, a to ćemo obaviti tu u ovom prostoru tamo na okruglom stolu. Tako da mi je sad bio jedna želja i poticaj da napravimo jedan novi klub. Ovaj klub koji smo danas osnovali, Zrinski, nema kontinuitet niti jednog dosadašnjeg kluba u Mostaru. Znate da je Mostar imao 3 kluba prije rata. Već se radi na potpuno novim osnovama sa ciljem da stvori jednu osnovu za takvo upravljanje kluba koji će se moći ravnopravno sa najkvalitetnijim klubovima naše zemlje i šire uključiti u natjecanje. Što je to kvalitativno novo što će Zrinski donijeti u košarci? Pa novo je, ja bih rekao, prije svega ljudi, jer ovaj klub, kažem, pravi se potpuno nov, bez kontinuiteta, tako da su se praktički skupili ljudi koji će, prije svega, mislim, izvanredno surađivati sami međusobno, a isto tako su to ljudi koji su do sada pokazivali velike rezultate, barem za naše područje ovdje Hercegovine govorim, tako da smo skupili i entuzijaste i ljude od struke i ljude od znanja i ljude, što je danas jako bitno, iz nekakvog privrednog gospodarstvenog života koji će moći pomoći klub s tim što postavljamo nešto sasvim novo, a to je osnivanje poduzeća kluba koje bi trebalo osigurati sredstva da klub može ostvariti one ciljeve koje je postavio u svojim statutu. Večerašnjim formiranjem ovog košarkaškog kluba mi ćemo već sutra krenuti na posao i stupiti u kontakt sa igračima diljem Hrvatske zajednice Herceg Bosna. Nadam se da imamo dovoljno kvalitetnih igrača da u početku možemo formirati jedan kvalitetan sastav koji bi mogao već nastupati. A to je bila replika da ispred košarkaškog kluba Zrinski mora stajati atribut Hrvatski košarkaški klub Zrinski. Jer kao što znamo, prije točno 80 godina osnovan je Hrvatski športski klub Zrinski Mostar. Sada ako košarkaški klub Zrinski Mostar hoće da pripada toj sportskoj obitelji Zrinski, mora da nosi taj atribut. Osnovna je stvar da se ljudi samo organiziraju, a ja već vidim da to ljudi hoće i žele i imaju i pameti i tu neće faliti uspjeh.